Pa dobranac. Gita je uhvatila brzi korak kao da se utrkuje s promičućim maslačcima što su svojim mrežasto-bijelim klobucima prkosili svježini jesenjeg prijepodneva. Njenoj majci Sanji se gledajući u kako hrabro i nezaustavljivo grabi, unatoč već trećoj prijetnji i poviku da će ne vrati li se dobiti svoje, misao vrati 20 godina unatrag. Niti ćeš me zafrkavati, niti ćeš me zaustaviti. Gledaj samo, gledaj. Ti ćeš meni govoriti gadosti, ti ćeš mene. Znam ja gdje su padobranci sletjeli, znam ja gdje je drenje. Ja ću biti kod svoje Ivane, a ti se slikaj. Tako je sama sebi govorila, a čuli su je samo cvrčci koji su nesnosnu vrućinu kolovoza pokušali rastjerati to jačim cvrčanjem. Pazila je da drži pravac bez da se jednom okrenula. Bude li se puno okretala, izgubit će iz vida crkvu, čiji se vrh tornja podbočio pod jedan usplahireni oblak, pa je djelovalo kao da će ga probosti. Gazila je čvrsto polubosih nogu u japankama, a strnište upravo pokošena žita bockalo joj je isturene zglobove. No sad nije mogla misliti na to, već je morala što prije stići do drenja, upravo do one crkve gdje su se prekjučer spuštali padobranci. Bilo je subotnje lijeno popodne, a vrućina nije nikom dala mrdnuti. Blaža je s bakom Rezom i Didaivom poredila sve oko Marve, pa je popodne samo htjela ispeglati veš. Ljetni drijemež razvukao se dvorištem i pao na svaki kam povijenu travku, a stari dud se nasred dvorišta umalo počeo cijediti od jačine sunca. Mala Sanja izletje iz sjenom roleti rashlađene sobe, kao uragan na isto to dvorište i ugleda par komada veša kako upijaju popodnevno sunce. Sreća pa bak Reza i Didiva spavaju u sobici preko puta, neće vidjeti da sam otišla. Morala je požuriti, htijući se iskrasti, tako nije imala ni sekunde za rastužiti se. Nakon što zakračuna kapiju, ona krene lijevo prašnjavim drumom na ono brdašce ponad drugog polja, na kojem ponekad s cigom pričuva stvinje, a odakle su prekjučer gledali padobrance. Veliki je to događaj za malo mjesto u kojem su najveća događanja nedjeljna misa i sladoledar koji sredinom tjedna dolazi iz susjednog mjesta. Ipak se dvoumila, misleći je li pak slađi dvorišni dud ili bijelo-rozi sladoled koji se u rebrastim valovima kočoperio u fišeku. Od tri okusa, bijeli, rozi i bijelo-rozi, uvijek je birala treći, misleći što će mi jedan kad mogu imati oba. Dok se jedan po jedan padobranac spuštao, znatiželjno je upitala: a gdje je ta crkva? Tamo je drenje, odvrati Blaža. Tamo živi kumica Ivana. Doda to nekako važno, pa premjesti nogu s jedne na drugu i zabaci par kovrči svog friškog minivala u stranu. Dok je letjela preko dubokih kanala, koji su srećom bili suhi, jer da nisu morala bi ih zaobići i izići na pravu cestu, a tako bi zaključila je logički ispustila iz vida crkvicu kao orijentir i onda bi se možda našla u skroz nekom drugom mjestu, a ne u drenju, gdje živi mala, draga kumica Ivana, koju toliko voli jer osjeti da ju ona posebno prihvaća i razumije. Ivana je plavokosa djevojčica koja vrlo malo priča. Sve što i kaže tako je ispravno i lijepo da se Sanja ponekad pita otkud ona zaista potječe. I na sve se samo smješka, nježno i nenametljivo, i kao da govori dobro je tako. Dok je tako divljala stepom slavonske ravnice, ipak joj se povremeno stezalo oko srca. Fali će joj, bak Reza i Didiva, tako jednostavni, a dragi. Bak Reza jedina zna napravić gance da ih ipak poželi pojesti. Didiva ju nasmijava čim zine. Nije si htjela priznati dok je u dubini shvaćala odmičući se dalje od kućice u pridvorju, a primičući se sve više željenoj crkvici,
falit će joj još nešto. Natjerivanje biciklom nesretnog Perice, koji nije imao pametnijeg posla sa svojih 12 godina, već paliti čik o čik i glumiti velikog dečka, kad već to po ničem drugom nije bio. Stalno je inzistirao da mu Sanja postane cura. A Sanja je uživala u tom što se ima od koga braniti. Jednom prilikom toliko se zanjela u obrani da je Perici nakon duela osvanula višednevna čvoruga na glavi, a ona se pak kući vratila iz seoske mljekare s udubljenjem na kantici. Bilo ju je stid priznati, no kad je konačno sve ispričala, svi prasnuše u smijeh. Svaka čast, tako treba, poticao je did Iva. Osjetila je neobičan ponos. Sjeti se još kako je obožavala stati nasred prašnjave avlije i pustiti da joj zreli dudovi jedan po jedan padaju u usta s grana svijenih od ploda. Okus bijaše poput najfinijeg meda, ali ovdje bez bojazni od pčela. Dovoljno je bilo samo cimnuti ga rubom usne, a on bi ukliznuo i rastopio se začas kao ni jedan drugi slatkiš. Prebirući tako po trogodišnjim uspomenama, pred njom se stvori brežuljak, te malo ponad njega hrpa šljunka i par radnika u plavim odijelima. Kraj njih i naoči čovjek srednjih godina sa zarazno lijepim osmijehom i toplim tamnim očima. Kosa mu je bila valovita i prosjeda, a zračio je nekim nenametljivim šarmom. Gledajte, dečki, pa dobranac! Doviknu on društvu odno hrpe šljunka, a oni se lagano nasmijaše, te svi upute pogled ka bosonogoj djevojčici. Iš, kako zna da su meni manje ni više nego padobranci usmjerili ovamo, pomisli ona prije nego li odgovori na pitanje. Kamo si se uputila, curo? Da je na putu, dalo se zaključiti po crvenom, duguljastom ruksaku kojoj se poput ogromne sarme zalijepio za preznojeno leđa dok je poljima jurišala prema crkvi. Crveni ruksak zgrabila je u trenu, ali prije nego je spakirala posljednji komad još drhtava glasa poput nenaštimane svirale reče. Sram te bilo da mi takve stvari govoriš. Za japureno poput pureće, 9,5-godišnja djevojčica koja je imala sreću provoditi već treće ljeto za redom na selu, u istoj obitelji kao rijetko koja djeca iz doma. Inače su djecu svako ljeto seljakali u drugo mjesto. Pa Kreza i Didiva očito su je iz nekog razloga zavoljeli, pa su je primali ponovo. Jako je voljela bezbrižna ljeta u pridvorju, nošenje mlijeka u mljekaru, odlazak u trgovinu ugodnoj trgovkinji koja bi s njom uvijek lijepo popričala, igru košarke s blaženim društvom ispred crkve. Prije no odgovori, ona ciljano, ozbiljno upita. Je li ovo drenje? Je, curo, kamo te put nosi? Prije nego dade išta osim imena djevojčice, njena opisa i srodstva sa zločestom Blažom, prekinuje čovjek neobičnog osmijeha. Hajde, ja ću te odvesti. I tako se ludo hrabra ili naivna djevojčica pope već u kamion crvene kabine s plavom ceradom. Jedino joj je na umu bilo stići do cilja. I tako stiže. No čovjek se nije ugodno pozdravio i sjeo natrag u svoj kamion, već sjede sa svima za stol, zajedno se s njima prekrsti i pomoli. A Sanjina druga, Ivana, će upravo njemu. Tata, baš je lijepo što ćemo danas zajedno ručati. Sanji skoro zapeta i uski klizavi rezanac u grlu. Nije prošlo malo nakon ručka, već su se one cerekale rugajući se s pljoštenim šljivama koje na sreću nije trebalo kupiti u kantu u dvorištu prepunom šljiva. Taj divni čovjek koji ju je dovezao, Ivanin tata, morao je natrag raditi, pa je po ručku odmah i otišao. Taman smo se podjarmili pod zadnju okićenu šljivu, kad li se ponovno otvori zelen visoka kapija. Uđe njen otac i napola pognute glave pruža ruku prema van da nekoga uvede. Željko, Blažin brat!
Sanja je poželjela da se šljiva sruši na nju. Taj divni čovjek na kraju ju je izdao. Tek će kasnije shvatiti kako izdaja zna biti još bolnija. Osim da mora kući i da se odmah popne na traktor, Željko Sanji ne reče više ništa, a vozili su kroz tri sela. Zapravo je to voljela kod njega. Svi ostali će drobit, znala je. Blaža će se podrugljivo smijati. Bakreza će ju išibati jer jedino to i može, a Didiva će otići iza svinca u rakiju da sve to ne gleda. Tako je i bilo. Kad je konačno dostigla malenu Gitu, nije znala treba li ju čvrsto zagrliti i ne puštati. Dugo. Ili je pljesnuti po peleni i ljutito reći da više nikad nisi tako pobjegla. I prije nego se stiže odlučiti, Gita se sagnu u travu i ubere prozirno bijeli maslačak. Puhnu nezgrapno, pa joj par iglica ostadoše na usnicama. Mala pobjegulja pogledom je pratila bijele tek oslobođene iglice maslačka, kako su se vinule u prohladan jesenji zrak, pa će ushićeno. Gle, mama, pa dobranac.